U oči 11. kola i dvoboja protiv Splita, dubrovačke odbojkašice već su do sada napravile odličan posao. U 10 odigranih utakmica, mlada ekipa trenerica Mirjane Vreće i Marine Radić ostvarila je 3 pobjede, a u ostalim utakmicama pokazala je kako nije slučajno u najjačem rangu. Uvijek je u sportu sve moguće, naravno da uvijek u svaku utakmicu ulazimo maksimalno jako i želi smo pobjeda. Moramo biti realni da je Superliga najveći rang natjecanja u odbojici u Hrvatskoj, tako da moramo biti skromni i reći da smo zadovoljni. Sutra će mlada dubrovačka ekipa ugostiti Split koji je na omjeru 4 pobjede i 6 poraza. Svi u klubu očekuju pozitivan ishod. I moramo naglasiti da je Split mlada i perspektivna ekipa koja je u uzlaznoj putanji i evo, nadamo se da ćemo pružiti dobar otpor u Gospinu polju i da ćemo izvući pobjedu na domaćem terenu. Igrački kadar se u ženskom odbojkaškom klubu Dubrovnik nije mijenjao. Većina je mladih domaćih igračica, a unatoč lošoj 2020. za njih je ova godina bila uspješna. Ušli smo već i rang natjecanja, odigrali smo sve utakmice u zadanom roku i nadamo se da ćemo sutra završiti sa pobjedom. Utakmica 11. kola između Dubrovnika i Splita igra se sutra od 16 sati. Gledateljima ulaz i dalje nije dozvoljen.